Što je magnetska rezonancija bez kontrasta? Magnetska rezonancija, magnetska rezonancija, je medicinska diagnostička tehnika koja koristi jaka magnetska polja za dobivanje slike unutar tijela pacijenta. Magnetska rezonancija bez kontrasta, koja se obično naziva standardnom magnetskom rezonancijom, ne zahtjeva ubrizgavanje bilo kojeg lijeka ili kontrastnog sredstva u tijelo. Magnetska rezonancija s povećanim kontrastom uključuje ubrizgavanje kontrastnog sredstva za povećanje osjetljivosti slike. Magnetska rezonancija bez kontrasta prikladna je za većinu uvjeta sve dok se ne zahtjeva dodatni detalj. Uređaj za snimanje magnetskom rezonancijom koristi magnetska svojstva čestica u tijelu da formira sliku skeniranje s magnetskom rezonancijom je jedan od najdetaljnijih oblika dijagnostičkog snimanja dostupnog liječnicima prednost skeniranja magnetske rezonancije je da ne zahtijevaju uporabu ionizirajućeg zračenja koje bi moglo biti potencijalno štetno za pacijenta iako su strojevi skupi za izgradnju i održavanje standardno magnetsko rezonantno skeniranje je poznato kao snimanje magnetskom rezonancijom bez kontrasta to znači da stroj za snimanje magnetskom rezonancijom uzima sliku potrebnog područja bez potrebe za ubrizgavanjem kontrastne tvari u tijelo. U većini situacija magnetska rezonancija bez kontrasta je sve što je potrebno da se vide problemi unutar tijela, osim ako je zahvaćeno područje vrlo malo ili teško vidljivo. Magnetska rezonancija bez kontrasta može se koristiti na većini dijelova tijela. Neka od najčešćih mjesta koja zahtijevaju skeniranje magnetske rezonancije uključuju mozak i leđnu moždinu. Zglobovi se često skeniraju i otkrivaju ozljede kao što su oštećeni hrskavica i poderani ligamenti. Prije provođenja testa pacijentu se obično kaže da stigne oko pola sata ranije. Radi toga radiolog može raspravljati o mogućim problemima s magnetskom rezonancijom, primjerice, ako pacijent ima metalne implantate. Kada se koristi stroj za snimanje magnetskom rezonancijom, pacijent mora izbjegavati kretanje dok se skeniranje odvija. Snimanje magnetskom rezonancijom zauzima veliki broj slika i one moraju biti jasne, zbog čega je i dalje važno ostati. U nekim situacijama liječnik će možda morati detaljnije vidjeti određeno područje tijela koristeći skeniranje magnetne rezonancije s povećanom kontrastom. Zato je potrebno injektirati kontrastno bojenje u tijelo, bilo putem jedne injekcije ili putem intravensko kapanja tijekom skeniranja. Svrha kontrastne tvari je identificirati aktivne probleme u tijelu i povećati osjetljivo slike.